Na današnji dan 24. rujna 1991. godine u Novoj Gradišci stradao je prvi poginuli hrvatski branitelj iz Biograda na moru, heroj Domovinskog rata Luka Brkljača. Luka je rođen 29. studenog 1968. godine u Zadru. Pustolomni duh očitovao se već u njegovoj ranoj mladosti kada je pristupio izviđačima, a vodio je i Biogradski savez izviđača. Odmah po izbijanju velikosrpske pobune 1990. godine, Luka se dragovoljno priključio obrani Hrvatske kao pripadnik jedinice za posebne zadatke Rakitje, iz koje je nastala prva gardijska brigada Tigrovi. Ratni put započeo je kao zapovjednik desetine u prvom vodu druge satnije, a u svibnju preuzima zapovjedništvo nad vodom u drugoj bojni Tigrova. Nakon obrane Hrvatske na njezinom krajnjem istoku uslijedilo je Novogradiško ratište na kojem je Luka izgubio život u jednom od neprijateljskih raketiranja. Lukin suborac Josip Širić prisjetio se za Domovinski rat HR tragičnog događaja. Luka, ja i ekipa bili smo smješteni u Cerniku u dvorcu. Trebali smo naoružanje da idemo u Čovac i Gređane i čekali smo da padne vojarna u Slavonskom Brodu kako bi ga dobili. No to se nije događalo, pa smo nakon nekog vremena otišli skupa u Čovac i Gređane na smjenu drugoj ekipi Tigrova, u kojoj su bili Damir Tomljanović Gavran i Tomo Medved. Oni su tada otišli na onaj dio prema Novskoj, tako smo se cijelo vrijeme rotirali. Nakon nekog vremena dobili smo informaciju kako je napokon stiglo naoružanje u Novu Gradišku i mi smo otišli po njega kobnog 24. rujna. Stajali smo kraj pošte nešto iza podneva kada je naišao neki deda, koji je rekao da što radimo tu i da će sada uskoro biti napad na Novu Gradišku. Luka i Čusto bili su sagnuti i vadili granate iz najlona, te ga nisu čuli. Kada sam rekao Luki što je deda rekao, on je odgovorio: "Asti ga mišama pusti, to je neki njihov provokator." U jednom trenutku je naletio avion iz pravca vatrogasnog doma. Ja sam viknuo dečkima da se sklone. Drugi avion nismo ni vidjeli. On je ispalio raketu koja je prošla nama iznad glave i ona je teško ranila Luku. Čusto je bio ranjen u debelo meso, a mene je detonacija odbacila kroz dupla staklena vrata. Jozo Miličević me zove u jednom trenutku: "Diste", preko Motorola, i kada sam to čuo sam shvatio da sam živ. Uskoro je došla hitna, no Luka je bio preteško ranjen i odvezli su ga u Slavonski Brod, u mrtvačnicu, te ga zaveli kao nepoznati leš. Jedva smo ga našli. Suborci su Lukino tijelo odlučili prevesti u njegov Biograd. A kako je Maslenica bila okupirana, jedini slobodan put bio je preko otoka Paga. Ono što Lukinu pogibiju čini još tragičnijom jest to da je, putujući prema Zagrebu kako bi pronašao bratovo tijelo, u prometnoj nesreći stradao Siniša Brkljača, također pripadnik Tigrova.